الله أكبر Hvala lijepa, dobro večer svima. Ja vas također sve srdačno pozdravljam i ovo je jedna veoma odgovorna uloga koju smo nas trojica dobili. Nadam se da ste nešto i čuli dobroga, da se niste uspavali, jer jako lijepo teoretizirati, pričati što nam naše vjerske zajednice govore, nalažu, odnosno što nam sve te knjige propisuju, ali treba ovo sve iznijeti na teren. Ja kažem ovo što ću ja sad reći, ništa nije novo, čak ću se više osvrnuti na neke stare događaje, ali je jako bitno da mi koji govorimo o tom miru i tumačimo riječi onih koji su nam je poslali, dakle Božje riječi, da naučimo one koji nisu to naučili, jer mi govorimo o ulozi crkava u postkonfliktnom društvu. Bojim se da se mi još uvijek nalazimo u konfliktnom društvu. Mene malo to više zabrinjava, jer se događaju razne stvari koje su stvarno kontradiktornosti sa svim našim stavima, načelima, vjere i morala. Pa evo, u tom duhu ću ja i započeti ovo svoje izlaganje i molim, nadam se da neću biti previše teoretičar u ovom smislu, reći ću ovo sve što sam napisao, a šta će biti sutra, baš me briga. Baš me uistinu brine da li će ovo što mi kažemo sutra naći odjeka u onima koje mi zovemo vjernici. Budući da smo mi došli evo do neku temu i evo jako lijepo da se u Zenci već događa, istina je da je prošlo mnogo godina da se nismo ovako sastali i počeli razmišljati o ovim temama, problemima, zapravo to su problemi, to nisu teme. I da ih počnemo rješavati na jedan konstruktivan način, ali bitno je započeti pa koliko toliko. Bilo bi još puno ljepše da je ovdje puna dvorana ili da još vani čekaju neki koji bi htjeli to čuti, ali nadam se da će to u budućnosti biti. Pa evo, dakle, koja je uloga naših crkava i vjerskih zajednica? Ogromna je to uloga i ovo par stranica nije se, to je zapravo jedna mala kap ili mikro misli koje ću ja danas iznijeti. Dostojevski jednom rekao, ako Boga nema, sve je dopušteno. Malo kad se osvrnemo u povijest naših vjerskih zajednica, bojim se da je jako puno bilo vremena kad Boga nije bilo. Dakle, što je to prije svega crkva? Mnogi danas pod pojmom crkva misle na zgradu, građevinu koja je sagrađena u nekom vremenu i ima funkciju okupljanja ljudi na molitvu. Međutim, to nije biblijsko shvaćanje crkve. Riječ crkva dolazi od grčke riječi eklezija, koja se definira kao zajednica vjernika. Glavno značenje crkve ne odnosi se na zgradu, nego na ljude koji zajedničkim bogoslužjem ispovijedaju vjeru u jednoga Boga. Crkva jest objekat, ali ne bi bila crkva da u nju ne ulaze vjernici ujedinjeni istom vjerom, istim simbolom. Prema katoličkom doktrinarnom stavu, crkva je tijelo Kristovo, svi koji vjeruju Isusa Krista kao spasitelja od grijeha. Kroz crkvenu povijest nastale su mnoge druge crkve koje su na sebi svojstven način izgradile bilo teološka shvaćanja, bilo liturgijska, hijerarhijska ili neka druga poimanja Biblije i tradicije. Svakako da se pod kršćanskim crkvama podrazumijevaju one zajednice kojima je inicijacija krštenje. Iz toga razloga nazivaju se kršćanske. Svim tim zajednicama Biblija je polazna ili temeljna postavka izgradnje vjerničkog stava prema Bogu i prema čovjeku. Sve te crkve obvezuju jedni te isti zakone ljubavi. Ljubi gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svim umom svojim i ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. Ovo su dvije temeljne zapovjedi ljubavi koje vrijede za sve krštene. Zašto sam naveo samo ove dvije, a poznato je da postoje mnoge druge, koje imaju svoje značenje i vrijednost? Upravo iz toga razloga jer je povijest pokazala da su se ove dvije zapovjedi najviše kršile. U židovskom zakonu, koji se zove i Mojsijev zakon ili nauk, Pentateuh, petoknjižje, kršćani ga nazivaju Stari zavjet, bile su mnoge zapovjedi koje Bog dao svome narodu, ali prva i najveća bila je ljubav prema Bogu. U starozavjetni zakon Isus unosi nešto novo, izjednačava ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu i dodaje da se na toj zapovjedi ljubavi sve zasniva. Jezgra staroga zavjeta su 10 zapovjedi, dekalog. Isus je rekao da nije došao dokinuti zakon, nego ispuniti.
Pa stoga Isus u govoru na gori veli, zaista kaže vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne, ni jedno slovce, ni jedan potezić i zakona neće proći, dok se sve ne zbude. Tko dakle dokine jedno od tih, pa i najmanjih zapovijedi, tako nauči ljude, najmanji će biti u kraljestvu nebeskom. A koji bude vršio i druge učio, taj će biti velik u kraljestvu nebeskom. Isus u govoru na gori pokazuje kako treba ispuniti zapovijedi. Odredbu ne ubij, Isus radikalizira i govori da ne samo ubojstvo, već i srdžba na brata je isto tako velik grijeh kao i ubojstvo. Zakon kaže, ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja. Isus nadopunja s izrekom, ljubite svoje neprijatelje, molite za one koji vas progone. Čuli ste da je rečeno, oko za oko, zub za zub, a ja vam kažem, naprotiv, udarite tko po desnom obrazu, okrenu mu i drugi. Ko bi te htio tužiti da se domokne tvoje košulje, podaj mu i ogrtač. Ako te tko prisili da ideš s njim milju, hajde dvije. I tako dalje. Mi poznajemo zakone koje je donio i veliki prorok Mojsije i Muhammed i Isus Krist, kojega kršćani priznaju Mesijom, Spasiteljem, Sinom Božim, pa nam se nameće pitanje. Zar se moglo dogoditi toliko kršenje zakona? Svi dobro znamo da niti jedna religijska zajednica nije bila pošteđena kršenja svojih moralnih načela, ali su se kršila i krše se i danas. Je li se moglo spriječiti nečije samovoljno tumačenje određenih moralnih normi, jer u većini tih sramotnih čina nekih pojedinaca koji se deklariraju kao vjernici, religijske institucije nisu bile povod, a niti su dale svoj blagoslov. Takvo ponašanje takozvanih vjernika moglo je dovesti samo u još veću zabludu one koji su sumnjali u Božju opstojnost ili što više ustrajati u negiranju Boga. Friedrich Nietzsche, njemački filozof, najprovokativniji i najutjecajniji mislac 19. stoljeća, bio je strastveni kritičar tada vladajućeg morala i vjerovanja. Smatrao je kako su i religija i moral osigurani na nemoralnim sredstvima, te da nisu drugo nego služenje lažnoj transcendentnoj ideji i nečemu što izvan konkretnog ovozemaljskog egzistiranja želi propisivati vječne zakone. Nietzsche je smatrao da ovaj život nije nemoralan, nego da je bjesomučna borba u kojoj je umro Bog, a pobjeđuju jači, sposobniji i smjeliji. Naglašavao je kako se umjesto tradicionalnih vrijednosti trebaju stvoriti nove, pa je jednom izjavio, Bog je mrtav. Da možda Nietzsche nije bio u pravu kad je izjavio ovakvu jednu hipotezu o Božjoj smrti, jer upravo mnogi takozvani vjernici su pod izlikom vjere s vjerskim simbolima činili takva zlodjela da ne možemo drugo pomisliti nego da je Bog u njima uistinu mrtav. Je li se smjela dogoditi manipulacija vjere i vjerskim simbolima u vrijeme najvećih konflikata na našim prostorima 90. godina, u kojima je često, vrlo često, vjera bila motiv i razlog velikih zala pojedinih vojnih formacija? Koliko god su politika i koje kakvi politički ciljevi bili povod, religiju su uspjeli uvući i na uska i na široka vrata. Neosporna je činjenica da su se palile crkve, džamije, hramovi, kapele, oskrnjivala groblja, uništavale svete knjige, ubijalo jer je drugačiji po vjerovanju, pa i danas imamo sličnih događaja u kojima pojedinci iskaljuju svoj bijes nad nečijim svetinjama i pokazuju vjersku netrpeljivost. Tko to radi? Vjernici. Ako to radi netko tko se deklarira katolikom, onda njegov Bog i moj Bog nisu isti. I zato je danas, više nego ikad, potrebno javno govoriti, ne samo u crkvama, tko je Bog i tko može koristiti pojam vjernik. Bogohulnicima, rušiteljima, bilo čiji bogomolja, mrziteljima, bilo čije vjere ili bilo kakvog uvjerenja nije dopušteno zvati se katolicima. Apostol Ivan kaže, ako netko tvrdi, ljubim Boga, a mrzi svoga brata, lažac je. Ivan, 1. Ivanova, 4. glava, 20. redak, citiram. Stoga mi vjernici uvijek moramo učiti i odgajati kako ljubiti Boga i brata čovjeka. Bog je jedan, bez primisli na različitost vjere, boje kože, nacije i bilo koji drugih razlika koje trebaju obogaćivati, a ne frustrirati. Uvijek trebamo tražiti Boga među ljudima i to poglavito među najpotrebnijima i najsiromašnijima. Tada ćemo shvatiti srce blagovijesti koje nam je Krist donio. Najbolji znak ljubimo li Boga je naša ljubav prema drugim ljudima. Crkva je pozvana tako učiti svoje vjernike. Crkva je tako i u prošlosti učila svoje vjernike, a uči ih tako i u sadašnjosti, tako će ih učiti i u budućnosti. Samo vjernici trebaju znati da njihov stav ljubavi prema Bogu i prema čovjeku ne ovisi o crkvi, o papi, o svećenicima, nego o vlastitoj odluci. Mi smo slobodna bića i s punom slobodom opredjeljujemo se za Boga i njegove zakone ili protiv Boga i njegovih zakona.
Zato grijeh pojedinca ne može biti grijehom institucije, niti grijeh institucije može biti kolektivni grijeh.